30 godina je prošlo, a kao da je to juče bilo. Ali mi smo, nažalost, mi Bošnjaci smo takvi, i to zaboravili. U ovom kratkom periodu smo masu stvari zaboravili, olako je prihvatili, i sada 22. nam se ponavlja i nadvila je se prijetnja isto kao i 92. Možda čak i gora. Stanje u državi je gore nego što je bilo 92. godine. Zbog čega? Gdje god se rat vodi, uvijek je prijetnja po Bosnu i Hercegovini. Tamo da se na sjevernom polu vodi, bila bi prijetnja za Bosnu i Hercegovini. Vodi se u Ukrajini, ona je prijetnja za Bosnu i Hercegovini. Zbog čega? Zato što dva druga naroda ovdje, država je tako napravljena, iskonstruisana, dva druga naroda sebe nazivaju ugroženim, sebe nazivaju da su diskriminisani, a Bošnjaka nema nigdje. Bošnjaci doživjeli genocid, doživjeli protjerivanje, doživjeli logore, ubijstva masovna, silovanje žena, sestara, majki, ubijanje staraca i djece, i mi smo i dalje krivci, i mi smo dežurni krivci, i tu smo krivci ovdje u Bosni i Hercegovini, a krivi smo u čitavoj Europi i u svijetu. Ne možemo se mi pouzdati, mi 30 godina pričamo jednu testu priču i pouzdati se u Europu. Koju Europu? Europa nas neće onako kako mi mislimo da hoće, i kako bi mi željeli da hoće. Najbolji dokaz i pokazatelj, evo sada trenutno rat u Ukrajini. Europa je prihvatila više od 3.100.000 izbjeglica iz Ukrajine. Samo je Poljska primila 2 miliona. I to oberučke. I odmah je mogu i u školu, mogu se zaposliti, mogu djecu u školu, mogu raditi šta hoće. Dok su šta su radili, evo mogu, prate snimke izbjeglica iz Sirije, šta je se desilo, eto snimci sad plivaju po internetu. U Makedoniji, u Mađarskoj, gdje god je, zidovi su i ograde po 5 metara visine da ne bi mogu proći. Samo zato što je musliman i što nije njihove vjere, u stvari muslimana nema nigdje. Pogotovo ovdje, na našim prostorima, prijetnja za Europu je 2 miliona muslimana, to jest naših Bošnjaka. Mi smo najveća prijetnja za čitavi svijet. Tako nas tretiraju i tako nas prezentuju i Srbi i Hrvati. Onaj hoće treći entitet, onaj hoće da se ocijepi secesiju, a mi smo opet krivi zbog toga. Ja vas zato molim, nemoj da nam se obija o glavu i da nam se dešava 92. I morat ćemo, mi htjeli ne htjeli, ako ovako nastavi, da se ponovo pregrupišemo, ali ne više u tajnosti. Ne više da se krijemo, kao što je se 15. marta krilo, i ovdje ja znam da su ljudi došli tajno. U ranim jutarnjim satima i po noći su kuriri slali da se postroji. Da se ne bi dešavalo da ponovo se krijemo, nego javno da kažem da ću braniti ovu svoju zemlju i svoju domovinu. Meni je, ja sam to nedavno rekao i u Orahovci, patriota će uvijek biti patriota. I on će braniti borcu za svoju zemlju. Izdajnika će uvijek biti. Izdajnika ima i među našim narodom. Ne mogu ja prihvat priču i scene koje se prikazuju na televiziji, kad ode naš čovjek, tu duše on kaže da nije Bošnjak, jel mu to ne pravi problem, ode u Republiku Srpske, ode u Srebrenicu, u simbol patnje i stradanja bošnjačkog naroda. Ode u Srebrenicu, sjedi sa najvećim negatorom genocida, zajedno pored njega, sa ministrom odbrane Vulinom. I on sjedi sa njim i raspravlja, čak dobio i neku diplomu i neku zahvalnicu. U ime čega? U ime toga što ne priznaješ bošnjanski, ne priznaješ genocid, hvališ ratne zločince od Mladića, Karadžića i da ne navrajam dalje. E mi smo takvi, a mi takvi, meni takvi vođe, takav me vođa neće voditi. Takav neće stati ispred mene i da me on vodi, jer će on pobjeći, kao što je pobjegao i 92. godine. Zato vas molim da se dozovemo pameti, da ovu našu domovnu sačuvamo onako i još da bude bolja, a ne nikako da se prilagođavamo drugima, nek se od sada drugi prilagođavaju nama.